Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Ja sam Zorana Vukić, a vi gledate emisiju Agrokultura. U ovotjednoj emisiji pogledajte. Udruga voćara i povrćara Dar Bilogore ove godine slavi 5 godina uspješnog djelovanja. Donosimo detalje s kojim problemima se susreću mljekari. Potpisan ugovor o dodjeli sredstava za financiranje police osiguranja za štetu nastalu od naleta vozila na divljač. Vraćamo se za nekoliko trenutaka. Crna svinja koja je postala sve traženija pasmina, u svibnju prošle godine dobila je svoju manifestaciju i po prvi puta u Drenovcima, održani Fajferica Gastro Show. Uživalo se ondje u raznim delicijama, suhomesnatim proizvodima, jelima spravljenim od mesa crne svinje, ali i ostalim proizvodima s predznakom crno. Prošlo je 8 mjeseci održavanja Fajferica Gastro Showa. Zanimalo nas je jesu li zacrtani ciljevi realizirani i što je sve napravljeno tada pa do danas. Krenulo se optimistično, velikim koracima, s vizijom da je upravo Fajferica dobra prilika za slavonskog proizvođača. Tvrdim i zagovaram žestoko da možemo i moramo to pokazati na nacionalnoj razini i ući u Europu sa puninom sadržaja u poljoprivrede. Dakle, natjecati se s količinama ne vrijedi. Sa raznovrsnošću, kakvoćom, rapsodijom okusa, mirisa i dobrim cijenama sigurno možemo. Evo, danas to pokušamo i dokazati sebi. Posjetiteljima je ponuđeno 20 kila od crne svinje. Uvjerili su se i da je moguće sljubiti kulenovu seku i crnu čokoladu. Cilj je bio skinuti i stigmu sa svinjskih masnoća i osnažiti domaće tržište. Na navedene teme održana su i predavanja. Mi kao ministarstvo pozdravljamo i podržavamo ovakvu manifestaciju i smatramo da će nam ova manifestacija zasigurno pomoći u realizaciji naših ciljeva, a to je boljitak naših proizvođača, osobito proizvođača crne slavonske svinje. Najavljeno je tada da će se ova priča pričati i u nekoj od evropskih zemalja. Poželjeli smo da evo, preko od nekih od projekata dođem do neke evropske metropole. Bili bi najradosniji u Beču, zato što ipak to velika iseljenička kolonija Hrvata, mi smo bi tamo najbolje prošli. 2020. godina, na kraju smo siječnja mjeseca, prošlo je 8 mjeseci od drenovačkog gastro Fajferica Showa. Jesu li zacrtani ciljevi ostvareni, što je napravljeno? Pitaćemo pročelnika Upravnog odjela za poljoprivredu i infrastrukturu Vukovarsko-srijemske županije Andriju Mantića i predsjednika udruge Fajferica Dominika Kneževića. Krenut ćemo od kraja. U Beču niste održali gastro Fajferica show kao što ste najavili, ali jeste na moru. Istina je, dakle, nisu uspjeli sve izdogovarati sa Bečom i ne bi htjeli ući u takvu veliku evropsku avanturu bez izvanrednih priprema i suglasja domaćina, ali smo to odradili u Poreču za Istru i Kvarner, za 50-ak šefova, odnosno kako oni vole da zvate svoje majstore u kuhinjama i sve ostale koji su u velikom biznisu oko restorana i hotela. Bilo je jako, jako dobro. Što je s pršutarima? Najavila se još bolja, još veća suradnja? Upravo zbog toga smo kontaktirali jadranske pršutare. Prvi su se javili Zadrani, a ne Splićani, s kojim smo imali predogovore. Županija naša i županija Zadarska imaju sporazum po kojem rade jednu studiju koja će pokazati koje bi to bili prihvatljive količine za prvu zajedničku pršutanu na Jadranu. Dakle, između naše županije i Zadarske županije su vlasništvo u pršutani, plasman naših sirovih proizvoda prema njihovim kupcima. A kada je riječ o skidanju stigme sa svinjskih masnoća, i tu su napravljeni konkretni koraci. I potpisani ugovor između naše županije, Fakulteta agrobiotehničkih znanosti iz Osijeka i laboratorija Inspekto, gdje će se utvrditi koja svojstva svinje hranjivom žira dobiju u svoje tkivo, kako je to poželjno za ljudski organizam i postoji neka genetska varijacija koja je upravo čini ta pozitivna svojstva. Dakle, želimo samo dokazati što to svinja prenosi, što je za nas dobro i koja svinja na koji način to čini. Održali ste gastro Fajferica show pod sloganom Sve crno, a ništa na crno. A to crno, crni sendvič, prezentirali ste i u okviru Vinkovačkih jeseni. Da, još jedna od odličnih stvari koja je odrađena je bila prilika da se u okviru Vinkovačke jeseni u 3 dana prezentira slavonski sendvič, volim reći frajerski sendvič, zato je što se držimo frajeri, fajferi, dakle od crne slavonske svinje. Ako smo pojeli 127 kila slanine, jesmo da je to bilo na 1000 sendviča, pokazao da je on izvanredan za hranu s nogu, ajmo tako reći u okviru takve manifestacije.
crna svinja ili fajferica sve je popularnija, zahvaljujući neospornoj kakvoći mesa i golemome potencijalu. Hrvatska je mala zemlja, članica velikog tržišta u Europskoj uniji, na kojemu upravo s ovakvim specifičnim proizvodima ima priliku, mišljenja su organizatori. Mi smo prošle godine temeljem novog zakona o uzgoju domaćih životinja prošli jednu proceduru za ponovno priznavanje kao uzgojno udruženje, pošto je stupio novi zakon na snagu i kao takvi smo priznati. Nakon toga smo morali donijeti novi, iskoristili smo odmah i priliku da ga poboljšamo, novi uzgojni program koji je također predstavljen ministarstvu i kao takav prihvaćen, odnosno usvojen. U njemu se govori o crnoj slavonskoj svinji kao autohtonoj pasmini, o zadržavanju njenog izvornog oblika s unapređenjem u smislu proizvodnih karakteristika pasmine, ali bez odmaka od izvornosti. Da se zadrži ona kao takva, ne ubacivanje novih pasmina, ne osvježavanje krvi sa stranim pasminama, nego samo unutar populacije, ali ipak poboljšanje hranidbe, poboljšanje uvjeta držanja i svega onoga što bi dovelo do kvalitetnog finalnog proizvoda, to je tovljenik za preradu, da li u svježe meso, da li u tradicionalne suhomesnate proizvode. A da su učinjeni veliki pomaci u uzgojnom smislu, govore i podaci. Ukupna populacija crne slavonske svinje, ako govorimo o svim kategorijama rasplodnih jedinki, kreće se oko 2500 komada, što je, kako ističu proizvođači, velik broj u odnosu na onaj od prije 8 godina, kada je udruga osnovana i kada se on kretao na razini od 500 komada. Mi uzimamo sebi za pravo da je osnutak udruge i jedan od razloga da je povećanja populacije. Udruga djeluje na razini cijele Hrvatske i trenutačno broji 120 članova i okuplja polovicu uzgajivača crne slavonske svinje, kojih je u Hrvatskoj 230. A što se pak tiče gastro showa, on bi, tako bar najavljuju organizatori, trebao postati tradicionalan, odnosno brend, koji će se održavati diljem Lijepe naše s ciljem promocije proizvoda od fajferice. Novi zakon o obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima predviđa konačno sređivanje tržišta od gotovo 75.000 poljoprivrednih subjekata. Vlasnici višeg proizvoda moraju prodati neprerađen, a krenuli u finalizaciju proizvoda morat će i registrirati dodatnu djelatnost. Koje su još novine, provjerite u prilogu koji slijedi. Zakon o obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima trebao bi biti polazišna točka reorganizacije sektora poljoprivrede i njime bi se trebao konačno dobiti uvid u to tko i što proizvodi. Time bi se uvriježena krilatica da su obiteljska poljoprivredna gospodarstva nukleus poljoprivredne proizvodnje i potvrdila. Činjenica jeste da je Zakon o OPG-u donio odrednice po kojem svako poljoprivredno gospodarstvo mora evidentirati svoje potencijale, to znači površine, nasade, strojeve, zgrade, stoku. I isto tako mora prikazati svoje poslovanje. Da znamo od polja pa do stola, znači gdje, koja je ta hrana, gdje je ta hrana i malo ih krenuti u brendiranje. Prema starom zakonu oko 96,7% su bili OPG-ovci. Prema novome, znači recimo jedan nukleus OPG-ova bi bio oko 68 do 75 tisuća OPG-ovaca. Donošenjem zakona o OPG-u stekli su se uvjeti razdvajanja OPG-a od ostalih organizacijskih oblika poljoprivrednika, te je omogućena uspostava upisnika OPG-ova kao javne službene evidencije koja sadrži vjerodostojne i ažurirane podatke o OPG-ovima koji se poljoprivredom bave u proizvodnom, poduzetničkom i tržišno orijentiranom obuhvatu. Unatoč rokovima, na terenu čini se sve ide sporo. Rok u zakonu, ja ga ne volim sad napominjati, ili jako kasnimo, ali evo, ovaj puta ne kasni, dakle, tijelo i donositelj svega toga, nego korisnici. A rok je nova godina, do nove godine 15 radnih dana, očito će rokovi biti probijeni, dakle, nije to prekršaj, ali to je samo znak da gubimo značajno vrijeme. Gledajte, ako imamo dobar sustav organiziranja OPG-a, onda imamo dobar prijedlog, dobru osnovu za potrebnu komoru, onda imamo legitimne predstavnike, onda ima tko sjesti, komunicirati i sa vladom i sa tržištem, s otkupljivačima. Sastanku koji je inicirao Upravni odjel za poljoprivredu i infrastrukturu Vukovarsko-srijemske županije odazvali su se članovi upravnih tijela Udruga poljoprivrednih proizvođača.
znatan broj njih, što jasno pokazuje da svi žele da hrvatski seljak dobije mjesto koje mu i pripada i da, dodali bismo, prodiše. I to je cijeli jedan sustav softvera, ažuriranja, naime nas je 170.000 njih koji su u upisnicima, treba to razdvojiti, znači nije to lagano posao, probat ćemo stići. Često kako se čulo u želji da se intervenira, to se nije moglo jer se nije znalo koja je ciljana skupina kojoj treba pomoći. Županije je to važno zato što jedna od odrednica toga zakona govori da će županije moći koristiti podatke za svoje lokalne razvojne strategije. Jer je, što se moglo čuti prigodom njegovog donošenja, polazišna točka detaljne reorganizacije sektora poljoprivrede. Reda se treba uvesti u svakom slučaju. Ima niz nepravilnosti u proizvodnji koje, ne znam, radi se nešto što se ne treba, jedni rade šta hoće, drugi ne mogu ni pošteno raditi, tako da... Jeste vi se upisali? Jesam, da. Ja imam svoje gospodarstvo nekih 6 godina sada, zemlje koliko se može raditi. Josip je na ovome sastanku predstavljao ovčare i kozare Vukovarsko-srijemske županije. U udruzi ih je učlanjeno 50. Imao je za predavače i pitanja. A konkretno, ne znam, porezni sustav, recimo taj neki prag za ulaz u paušal, dobro, konačnici PDV je malo veći prag, ali paušal kao paušal, recimo je neki 80.500 kuna, što se sa nekih 10, 12, 15 hektara može zadovoljiti taj prag limit, znači uz poticaj i usjev što se preda. E sad, znači vama automatski ide i davanja državi dodatno, tako da, a vi nemate tu neku proizvodnju da vi možete sve to financirati. Gledajte, znači ono što je bilo i do sada, samo eto, činjenica je da nije takva aktivnost kontrolirana u toj mjeri. Ono što moram reći da je to predmet poreznog zakona i da bi svi oni koji imaju promet te godine preko 80.500 kuna trebale ući u registar poreznih obveznika, što je eto nužnost. Među pčelarima, kako se čulo, mnogo je onih kojima je pčelarenje dopunsko zanimanje i koji ne ostvaruju godišnji promet od 80.500 kuna. Ali imaju 40 košnica, imaju 60 košnica, dakle više od onog ekonomske vrijednosti od do 3000 eura, ekonomske vrijednosti gospodarstva. I nas zanima zapravo kako se oni mogu razvrstati u neke porezne ili čak mi mislimo i neporezne razrede. Dakle, do 80.500 ne bi trebali imati nikakve složene sustave evidencija, nego ono, vodi samo knjigu prometa. S poreznog stajališta oni nisu, kako je pojašnjeno, obvezni plaćanja poreza, doprinosa za mirovinsko i zdravstveno osiguranje, ali pod uvjetom da su u radnom odnosu, da su umirovljenici ili stariji od 65 godina. Iznimka su umirovljenici po osnovu radne nesposobnosti. Bilo bi to jedino u onoj formi kad bi neki proizvod koji je drukčiji nego što je med, znači tipa med sa dodatnim nekakvim voćem unutra, znači to bi već tada bi trebali ući u porezni sustav. Podsjetimo, Zakon o obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima stupio je na snagu u travnju prošle godine. Provedba zakona započela je stupanjem na snagu provedbenog pravilnika kojim su detaljno propisani načini i uvjeti za upis upisnih obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava te druga prava i obveze važna za provedbu zakona. Ovih dana svjedoci smo brojnih pokladnih jahanja koje se održavaju gotovo svakom slavonskom selu i gradu. Dio su tradicije koja se na istoku Hrvatske čuva i njeguje. Nekada davno topot konja u Slavoniji čuo se svakodnevno jer s konjima se išlo u polje i radilo, a služili su i kao prijevozno sredstvo. Danas pak konji drže se iz ljubavi, a držati ih znači i odricati se. Primjerice, dnevno jedan konj mora pojesti minimalno 5 kg zrna, čija se cijena kreće od 1,5 do 2 kune po kilogramu. Tu je i djetelina, slama, stelja. Tijekom mjesec dana uzgajivači ističu kako se nakupe troškovi koji nisu zanemarivi, posebice ukoliko u štali ima više konja. A di ste vi? Toplice. Toplice, ođi. Evo. Mima.
Bolje neka izumre selo nego običaj, vodilja je ovog županjskog konjogojca. U štali drži, automobilskim rječnikom rečeno, samo luksuznu klasu. Hajde vam, hajde malo bliže. Sajbi. Yeah. Da, dakle, ovdje su samo lipicanci, osim ovog konja što imam za djecu, ali sve ostalo je 8 grla lipicanske pasmine. Koje od svog gazde traže ne samo ljubav, već i hranu, potkivanje i timarenje. Pa to je negdje oko 5000 kuna godišnje sigurno konj potroši, što hrane, što u samom potkivanju, koje su ove troškovi. Hvala Bogu, sad danas u današnje vrijeme nemamo više toliko veterinarskih troškova, osim ako ne daj Bože da se konj razboli, ali ovih redovnih mjera nemamo. Dnevno konju morate osigurati minimalno 5 kg zrna, čija se cijena kreće od 1,5 do 2 kune po kilogramu. Tu je i djetelina, slama, stelja. Ne, da, sećam, imam svoju zemlju i evo, posije se to dosta djetelin, imam negdje oko sa govedima i sa svima negdje oko 15 jutara. Da svoju zemlju nemam, daleko bi bilo puno teže držati konje, jer svaka ova bala košta minimalno 10 kuna. A to za jednog konja je da li ima jedan dan, jedan i po dan ima ovu jednu balu. Znači, evo, to je zaista, nije lako držati konje u svakom slučaju, a pogotovo onima koji nemaju svoju zemlju i koji nemaju svoju mehanizaciju. A takvih konjogojaca koji se ne bave poljoprivredom i svu hranu za konje moraju kupovati u županjskoj udruzi je negdje oko 30%. Među njima je i Tomislav Đura, koji u štali drži dva konja. Ima ljudi koji imaju zemlju pa iznajmljuju prvi otkos djeteline. Ja tu uvijek uzmem, upadnem, što bi rekli, i riješim se od kolega da mi pokose tu djetelinu, ja ih platim, znači po jutru to ide do 300 kuna, platim tako svaka 3 mjeseca košnju i baliranje i prevrtanje sa suncem. Ovaj županjski konjogojac korisnik je potpora koje su mu ističe dobrodošla financijska injekcija. Poticaj je neki 200 eura sam dobio po jednom komadu po konju. Uzmem zato da se lakše pribavim hranu pošto sve kupujem. Navodno od ove godine će biti daleko veći poticaj za lipicanska grla. Čak su nešto se spominje i do 3000 kuna po grlu. Pa normalno. Marko je za 5 svojih lipicanaca uzeo potpore, za preostala 3 ne, prije svega, jer ga u tome koči ograničenje od 5 godina vezano uz prodaju. Problemi se javljaju, pojašnjava nam, zbog uparivanja konja u zaprežnom sportu. Evo, tu je jedan veliki problem, a tu smo ograničeni sa upravo tih 5 godina, jer kažem, ako vi izgubite jedno grlo, da li da to bude nekako oštećenje ili uginuće, vi sa ovim drugim grlom ćete jako teško da ćete naći par, ali evo, što je tu je. A kada je riječ o prodaji, odnosno kupnji, zato je potrebna poprilična svota novca. Neki će to usporediti s kupnjom prosječnog ili možda čak boljeg automobila. Grlo lipicanca ždrijebeta je negdje od 500 eura, pa na više zavisi sve kakve kvalitete, otac, mater, a ja sam platio 1500 eura, ali je bilo godinu dana staro. Ivan Nikoloza također je jedan od aktivnijih županjskih konjogojaca. Bavi se ratarstvom i obrađuje 150 hektara zemlje. Posjeduje jedno konja i, kako ističe, drži ga isključivo iz ljubavi. Jeste, zbog toga svega i zbog društva, zbog druženja. Da nije toga, ne bi ni držao. I kada se pojave problemi i kada je teško, konjogojci jedni drugima pomažu. Ovdje u županjskom kraju prije svega kako bi očuvali i svoju graničarsku tradiciju i sve što se veže uz nekadašnji život Šokca i Slavonca. To nas i drži, da. A upravo je to uz određene mjere i pridonijelo tome da se tradicija držanja konja održi, da konjogojstvo ne stagnira, već da se iz godine u godinu osnažuje. Unatrag 20 godina broj kopitara u Republici Hrvatskoj kontinuirano raste na godišnjoj razini od 1,5 do 5,5%. Rezultat je to i dugotrajne tradicije uzgoja lipicanaca u Hrvatskoj, što je prepoznalo i Ministarstvo kulture, koje je u 2017. godini tradiciju uzgoja lipicanaca u Slavoniji, Baranji i Srijemu uvrstilo na popis nematerijalnih kulturnih dobara Hrvatske. Vraćamo se za nekoliko trenutaka.
Udruga voćara i povrćara Dar Bilogore ove godine slavi 5 godina uspješnog djelovanja. Broji 120 članova koji su lani proizveli više od 3,5 tone voća i oko 120 tona povrća. Bjelovarska udruga voćara i povrćara Dar Bilogore osnovana je 2015. godine. Broji 120 članova koji su samo lani ubrali gotovo 3500 tona voća i više od 120 tona povrća. Mogu reći neki kažu niste u zadnjih godinu dana povećali članstvo. Pa nije stvar povećanja članstva, ako je to papirnato i ako je to, iako svaki čovjek dobro došao, ako je to hobista koji ima 4-5 stabala. Mene veseli to što, bez obzira na nedaće koje su bile u proteklom periodu, znači prošle godine od pojedinih krajeva gdje je bilo mrazeva kasnih, oluja, nevremena, tuče, mene veseli što ljudi ipak pomalo prepoznaju domaću proizvodnju i što taj entuzijazam ipak polako raste i to kod onih koji se s time bave i šire. Mene veseli recimo prošla godina, po meni sve u svemu ipak je jedan značajan pomak. Planovi ove godini su, znači, ne mora biti širenje članova, ali bitno da se šire voćnici, odnosno plastenici. I da uspijemo u ovoj nakani, znači, lokalno plasirati svoju robu. Iako se broje znatno ulaganja u proizvodnju i proširenje nasada, članovi udruge i dalje se bore s problemom plasmana voća i povrća na tržište. Problem je sa, ja bih rekao, s tim lobijem uvozničkim, nazovite to tako. Nikad većeg otpora prema domaćim proizvođačima. Mislim da bi neke stvari trebali mijenjati, jer ti političari, oni bi prvo trebali biti u službi naroda, a ne narod da bude sluga njihova. Mislim da nešto se može pomaknuti, i sam ću nekako doći do ministrice da joj neke stvari ukažem, bilo pismeno, bilo osobno, pa da vidimo koliko se to od samog našeg vrha voli ova naša domovina. Nastojat će tako članovi udruge potaknuti promjene zakona, koje bi obvezale lokalne hotele, restorane i trgovačke lance na kupnju lokalnih proizvoda. U perspektivi je jedan projekat i u samom gradu, nadamo se da će to biti zakonski potkrepljeno, gdje bi lokalni ugostitelji, znači hoteli, uzimali isključivo domaću robu, što do sada je u vrlo malom postotku bio slučaj. Kad govorimo upravo o tome, znači lokalno da se kupuje lokalno, sve to zapravo podsjeća na ono što smo puno puta razgovarali u prijašnjim intervjuima, austrijski model zapravo podsjeća na to gdje njihovi restorani, hoteli uzimaju isključivo lokalno. Pa naravno, u Austriji to je normalno, znači ako bi to prepisali, to bi značilo da naši svi lokali, ugostiteljski objekti kupuju domaće voće i povrće i prerađevine. Ako bi prepisali doslovce, onda bi oni mogli samo kupovati robu od nas, a ono što nemamo ovdje u određenom trenutku, onda bi oni morali se obratiti opet nama da i mi budemo garancija i da i mi nabavimo opet od proizvođača domaćih sa drugog područja, ali opet iz Hrvatske. A ako tada nema, tek onda šire. Znači, ali struka mora raditi u struci, a ne da politika kreira. Tamo je, recimo u Austriji, rekao sam vam i ranije, nezamislivo da trgovački lanci kupuju gdje oni žele, i voće, povrće i prerađevinu, nego isključivo se mogu obratiti voćarskoj udruzi, znači, koja im dostavlja i opet nabavlja, kao što sam ranije spomenuo, tu robu. Jer oni nemaju pravo jednostavno sebi gledati gdje će im biti povoljnije i nabavljati robu, nego to ostavljaju struci. Kad bi se to prepisalo, to bi bilo idealno. Zapravo bi u cijeloj te priči svi bili sretni, i trgovački lanci, i hoteli, i restorani koji bi imali robu, i OPG i lokalni koji bi isto tako prodavali robu, i onda ne bi ni dolazilo do onog da se OPG i gase, primjer. Pa upravo tako. Recimo, ajmo biti iskreni. Veliki problem je u startu. U Hrvatskoj su trgovački lanci, ako grešim, 90% ako ne i 100%, u stranim rukama. Naravno da oni gledaju svoj biznis, što jeftinije proći, što povoljnije prodati i ne mare puno za domaći proizvođači. Dodao je Horvat kako će osim borbe za plasmanom, članovi udruge Dar Bilogore ove godine raditi na stjecanju novih znanja i iskustava.
pa će tako posjetiti niz specijaliziranih sajmova i događanja, a očekuju i posjet voćara iz Subotice i savjetnika Ministarstva poljoprivrede i potpredsjednika voćara Bosne i Hercegovine. Tvrtka AgroSimpa d.o.o. u svojim maloprodajama nudi sve za poljoprivredu, pčelarstvo, vrt i domaćinstvo. Širok asortiman robe te najpovoljnije cijene rezultat su našeg uspjeha, kažu u toj tvrtci, koja je tijekom protekle 24 godine postala lider u trgovini poljoprivrednom opremom u Sisačko-moslavačkoj županiji. Šire se izvan županije, a posebnu pažnju posvećuju pčelarstvu i kvalitetnoj pčelarskoj opremi i priboru. U nizu svojih maloprodaja AgroSimpa nudi sve za poljoprivredu, pčelarstvo, vrt i domaćinstvo. A kroz 2,5 desetljeća djelovanja stalnim usavršavanjem djelatnika, obnovom voznog parka i informatičkom modernizacijom, postala je najveći lanac trgovina poljoprivrednom opremom u Sisačko-moslavačkoj županiji, a djeluju i na području Karlovačke i Zagrebačke županije. Prva djelatnost nam je bila poljoprivredna trgovina i do sada imamo 16 trgovina u Sisačko-moslavačkoj županiji, Zagrebačkoj i Karlovačkoj. Od drugih djelatnosti prije nekih 5 godina pokrenuli smo proizvodnju hrane za pčele, te imamo valionicu pilića. U AgroSimpi posebnu pažnju posvećuju pčelarstvu i kvalitetnoj pčelarskoj opremi i priboru. AgroSimpine Honeybee Pro pogače za pčele nakon strogih analiza i testiranja kvalitete zadovoljavaju i visoke inozemne standarde. Razvojem našeg poslovanja uvidjeli smo potrebu da proširimo asortiman i počeli smo prodavati pčelarski repromaterijal. Kada je to krenulo, vidjeli smo da od toga asortimana nema proizvoda koji su kvalitetni, a domaće proizvodne. Nakon toga smo odlučili da napravimo proizvod koji ćemo prodavati kroz svoje trgovine, kroz znači, cijelu distributivnu mrežu u Hrvatskoj i u izvoz, znači odmah prema vani. Početna proizvodnja kad smo krenuli je bila nekih 700-800 kg dnevno. Sad smo na nekih 9 tona dnevno u 3 smjene proizvodimo i godišnja nam je proizvodnja za prošlu godinu bila oko 1000 tona. Planiramo naravno dalji rast, izvozimo u 11 država. Glavna prednost je što koristimo najmoderniju tehnologiju i znači recepture razvijamo konstantno u suradnji sa i sa fakultetom agronomskim i vlastitom in-house, znači kontrolom i proizvodnjom. Naš brend je Honeybee Pro. Pod tim brendom imamo 6 različitih proizvoda. Svaki proizvod se koristi u određenom dijelu godine i u određenim prema određenim potrebama. Mi smo išli u širinu upravo zbog toga što smo uvidjeli vani, znači putujući po sajmovima, da su potrebe različite. Postoje nekakve bolesti pčelinje, postoje nekakvi manjkovi u dohrani kao što su fali peludi, fali proteina i te nekakve dodatke smo mi počeli stavljati u pogače za pčele. Osim toga, glavna prednost što mi u pogače za pčele kad radimo koristimo enzimsku hidrolizu šećera. To je tehnologija gdje se saharoza razlaže na glukozu i fruktozu uz pomoć enzima i stvaraju se, znači ne stvara se HMF. HMF je vrlo toksičan za pčele. Zbog toga je ta hrana optimizirana i hranjiva bez štetnih toksina za pčele. Kvalitetu AgroSimpinih Honeybee Pro pogača za pčele prepoznali su pčelari ne samo u Hrvatskoj, već i diljem svijeta. Pa krajnji korisnici naravno zadovoljni su kad počnu koristiti. Oni su prije koristili neke druge proizvode, ali kad krenu koristiti naš proizvod, oni uvide da ima stvarno benefite za pčele i jednostavno još neki upoznavaju taj proizvod, ali kroz čim neko počne koristiti, nastavi ga. Evo, stvarno imamo jako dobre feedback, odnosno rezultate i zbog toga i izvozimo na kraju krajeva i strani kupci su jako zadovoljni i vraćaju nam se. Uz pokače za pčele u vlastitom proizvodnom pogonu tope pčelinji vosak
i izrađuju satne osnove. To je proizvod koji se radi isključivo od pčelinjeg voska. Vosak se sterilizira i nakon toga se na stroju ide kroz valjke i prave se satne osnove prema željenim dimenzijama. Za proizvodnju satnih osnova koriste isključivo vosak domaćih pčelara. Mi kad otkupljamo, provjeravamo vosak, testiramo ga i ukoliko je zadovoljavajuće kvalitete, surađujemo sa pčelarima i koristimo ga kao sirovinu u proizvodnju. Zbog kvalitete prepoznate na domaćem kao i inozemnom tržištu, uz rast proizvodnje satnih osnova, raste i proizvodnja Agrosimpini Honeybee Pro pogača za pčele. Dalji razvoj svakako je izvoz. Mi izvozimo, kažem, u 11 zemalja, pregovaramo ove godine sa još nekim zemljama, otvorili smo pregovore, tako da tu vidim prostora za širenje i vjerojatno proširenje i još ulaganje u strojeve i još veće zapošljavanje, jer definitivno pčelarstvo se broj pčelara razvija, da li hobista ili profesionalaca, ali Europa, odnosno izvoz nam je trend. Napomenuti treba i kako su sve poslovne jedinice Agrosimpe povezane računalnim sustavom, čime se prati zaliha na dnevnoj razini, kako bi kupcima, bilo domaćim ili inozemnim, traženi proizvodi, pa tako i Honeybee Pro pogače za pčele, uvijek bili na raspolaganju. Jedan od ličkih mljekara čija obitelj živi isključivo od poljoprivrede je i Marko Kostelac iz Brinja. Katastrofalna politika države prema ovoj gospodarskoj grani upropaštava i njegovu proizvodnju mlijeka. Rješenje će, kako kaže, potražiti odlaskom svoje peteročlane obitelji, u kojoj su i tri sinčića najvjerojatnije u Njemačkoj, gdje ga već čeka posao. Brinjska općina je razvijeni ruralni poljoprivredni hrvatski kraj u Lici. Sa stočarstvom i proizvodnjom kvalitetnog mlijeka s livada na kojima su i danas krave, što će dva puta na dan na mužnju. Tome, poljoprivredom se bave s ljubavlju najčešće mlađi ljudi. Ako se nastavi ovakva državna politika prema hrvatskome selu i u općini Brinje, to bi mogla postati tek lijepa uspomena, jer svojom nerazumnom politikom baš ta hrvatska država tjera ljude sa sela. Naime, Riječka mljekara obustavila je otkup mlijeka u Brinju da bi se taj otkup djelomično nastavio, s tim da transport ide zapravo na teret mljekara. S razine države jednostavno su gluhi na takve probleme, jer se na ovaj način otkupna cijena te namirnice toliko smanjuje da mljekarstvo donosi gubitke i onako krhkom seoskom gospodarstvu i nove rasprodaje muznih krava i nastavak zatiranja sela. Zato s ovog gospodarstva u Brinju nova tužna najava pojačanja gastarbajterskog radničkog kontingenta u Njemačkoj ili Austriji. Ako stane otkup mlijeka, onda odeš na van. Ja i supruga, djecu ću povući za sobom, tako da tu sigurno ostati neću. Njemačka, Austrija, sad za Austriju otvara se plako. Tržište rada, pa ćemo vidjeti šta će biti. Najvjerojatnije, za ovu godinu smo rekli još nećemo nikuda, u sljedeću 100%. Nestaće i krave s ovih pašnjaka, dara prirode, gdje se blago na jednome mjestu hrani i napaja, a ovi dvori, kuća i gospodarske zgrade, napravljeni žuljevitom seljačkom rukom, ostaće pusti i prepušteni zubu vremena. Krave, mesnica, sve, ako mlijeko stane krave u mesnicu, mi nema efekta više držati, što ćemo i držati. Toliko se pokrivati, ne mogu režije, ne mogu poplaćati, samo stelac se od toga, tako da nemamo što tražiti. Mario sa sjetom govori o tome što će uslijediti, jer za njega i njegovu obitelj to je žalostan kraj obiteljskog poljoprivrednog gospodarstva koje mu je posvetio cijeli svoj život. Imam tri sina, nastojat ću da svi idemo ćemo. Jer tu zbilja se nema što raditi. Ne vidim njihovu perspektivu danas sutra. Za njih, ništa, sad za nas lakše već, ajde, mi ćemo neko pregrmiti, ali oni nema da se tu tražiti. Ako ovako nastavi država da brigu ne vodi o ničemu, onda nemamo što tražiti. Hrvatska i općina Brinje ostaće tako bez cijele jedne mlade peteročlane obitelji, a da zato u hrvatskoj vlasti nikoga nije briga.
Pomoći je pokušala općina Brinje i njezin načelnik Zlatko Fumić. Isposlovano je tek 15 lipa po litri mlijeka za transport, ali samo na godinu dana. U rješavanju problema po strani je ostala i država i županija. Očito u korist uvoznih lobija koji kroz trgovačke lance distribuiraju Hrvatima jeftino, najčešće mlijeko slabije kvalitete od domaćeg, ali zato debelo subvencioniranog u zemljama njegove proizvodnje. Ministrica poljoprivrede Marija Vučković potpisala je ugovor s predsjednikom Hrvatskog lovačkog saveza Đurom Dečakom o dodjeli sredstava za financiranje police osiguranja za štetu nastalu od naleta vozila na divljač u 2020. godini. Hrvatska ima oko 67.000 registriranih lovaca. Lovcima je problem bio isplaćivanje naknade za štete nastale na vozilima prilikom udara na divljač. Ovom policom osiguranja prvenstveno su zahvaćeni vozači više od 2 milijuna registriranih motornih vozila koja se kreću cestama diljem Republike Hrvatske, a njome je omogućena i održivost koncesija i zakupa prava lova. Mnoge lovačke udruge su gotovo zatvorile, prestale sa svojim radom iz razloga što su bile po sudskoj praksi, nažalost, u Republici Hrvatskoj odgovorne zato što se događalo divljači na državnoj cesti, a odgovornost je padala naša. Jedino vaša vlada, evo i vi osobno, preuzeli inicijativu i odgovornost da prihvatite standard koji je u zapadnoj Europi i da to uzmete kao svoju obvezu. Najprije želim reći da sam ja zahvalna hrvatskim lovcima na svemu dobrom što čine, pa ću spomenuti sve mjere i postupke koje poduzimaju, a koje često zaboravljene, koje su vezani za uzgoj i zaštitu divljači u lovištima. Prisjetit ću se da je zakonom o lovstvu propisana odgovornost lovoovlaštenika za štete nastave na područjima za koji su ovlašteni, ako su oštećenici poduzeli sve mjere propisane zakonom. To je često iziskivalo dugotrajne sudske procese, kao što je gospodin Dečak rekao, i također utjecalo na likvidaciju pojedinih udruga u lovstvu, nanosilo štete, opterećivalo pravosudni sustav i negativno utjecalo na lovišta. Naša je namjera zaustaviti negativne trendove. Kad mi ne bismo imali lovoovlaštenike, Hrvatski lovački savez, mjere uzgoja i zaštite divljači bi pripale jedinicama lokalne samouprave koje bi ih morale povjeriti trećim osobama takve naknade bi vjerojatno bile značajno skuplje za cjelokupni sustav. Potpisivanjem ugovora o dodjeli sredstava za financiranje police osiguranja za štetu nastalu od naleta vozila na divljač u 2020. godini, Ministarstvo poljoprivrede želi olakšati svim lovcima koji su i ovako na samome rubu opstanka. Želimo osigurati održivo sustava zakupa, koncesija, podržati Hrvatski lovački savez. Ovo je polica vrijedna 25 milijuna kuna, jedinstvena polica osiguranja za štete nastale u prometu od divljači koji su sve veće i veće s obzirom na migraciju divljači, s obzirom na veću izgrađenost cestovne infrastrukture i na promjene koje se događaju. Također veće je opterećenje vezano za štete koje nastaju na poljoprivrednim površinama. Kao što je gospodin Dečak najavio, ja ću biti malo opreznija u izrazu, pa ću reći, mi ćemo dati sve od sebe da što skorije pokrijemo i ovu vrstu štete. Posebno nas raduje što ste najavili da ćete osigurati također i štetu koju će divljač u Republici Hrvatskoj napraviti na poljoprivrednim površinama. Vjerujte, i mi ove migracije koje se događaju unutar hrvatskog korpusa pogađaju i nas lovce. Mladi ljudi odlaze u svijet, ne optužujem, nego sam govorim činjenično stanje, a mi stariji više teško možemo se nositi sa zahtjevima lovišta koji su danas pred nas postavljeni. Zato vam još jedanput u ime svih nas, predsjedništva, mojih dopredsjednika, svih lovaca u Republici Hrvatskoj, hvala vam lijepo i nadam se da ćete postati lovac pa da vidite kako je to dobro. Ako ne, bar muža natjerajte da bude. Ovim vladinim mjerama smanjit će se i prenapučenost pravosudnog sustava zbog puno sudskih postupaka oko utvrđivanja šteta od naleta vozila na divljač i oštećenih vozača. Brojni vinogradari već su krenuli u zimsku rezidbu vinove loze.
Jedan je od najbitnijih parametara za postizanje dužeg životnog vijeka vinove loze, a utiče i na kretanje vegetacije. Kako treba obaviti zimsku rezidbu i na što sve treba paziti kako ne bi došlo do katastrofe, pogledajte u sljedećem prilogu. Konačan proizvod cjelogodišnjeg truda, odnosno vino, pokazalo se izuzetno kvalitetni, a kako bi i ove godine dobili dobar proizvod, vinogradari su usporedo s proslavom Vincekova krenuli sa zimskom rezidbom vinove loze. To je dan po tradiciji kad vinogradari ulaze u svoje vinograde i započinju evo sa rezidbom prvih šiba, prvih trsova. Evo uzmu neki broj šiba, stave kod kuće u vodu, biti i prate razvoj tih mladica koje će evo pokazati godinu koja predstoji. I ove godine evo i naši vinogradari su obilježili prigodno taj dan i evo upravo je to taj dan kada se započinje sa rezidbom po tradiciji, iako vinogradari koji su evo vlasnici ili posjednici većih površina vinograda to zasigurno moraju započeti nešto ranije, pa to je čak i u vrijeme jeseni, evo nakon 2-3 tjedna nakon što sa loze otpadne list. Dobro je znati i na koji način treba obaviti zimsku rezidbu i na što treba paziti. Rezidba je jedna od osnovnih možda i zasigurno radnji u vinogradu putem koje se kontrolira, znači i količina kasnije grožđa i kvaliteta grožđa i vina i listna masa u vinogradu, a i znači, u konačnosti onaj proizvod i oblik trsa koji vinogradar hoće postići. Načini rezidbe u vinogradu su ovisni o niz faktora. To je od same sorte, od onoga evo, što vinogradar hoće postići, sigurno je najkvalitetniji proizvod u konačnosti. Količine grožđa, vina, tako dalje, ovisan je o rasporedu reda trsa, od trsa, od položaja vinograda i tako dalje, tako da su sve to evo neki parametri koje se kod rezidbe moraju uzeti u obzir. Onako kako odrežete, tako ćete i brati. Naime, način rezidbe uvelike utječe na prinos. Samom rezidbom evo i oblikovanjem trsa prema pravilima struke, u biti mi kasnije idemo u smjeru kvalitete grožđa i kvalitete vina. Znači samom rezidbom kontrolira se količina grozda koji će roditi na toj lozi, a ako je evo, količina veća, onda je kvaliteta u konačnosti ili grožđa i vina slabija, a ako je evo, pak količina ta manja ili optimalna, evo, onda su i takvi rezultati u vinu. Treba paziti jer nakon obavljene rezidbe postoji mogućnost smrzavanja. Već niz godina unazad vinogradari imaju dosta problema sa svim tim hidrometeorološkim uvjetima koji nas prate. Evo moramo se prisjetiti unazad 3-4 godine, 2 godine za redom, dosta je bilo štete od mraza ovih proljetnih, tamo negdje krajem travnja, početkom svibnja mjeseca. Mogu nastati štete na lozi, posebice ako je krenula već vegetacija, a uz ovakove uvjete, povoljne temperature, to se i događa. Pa evo u tim situacijama kad krenu pupovi, kad se evo krene razvijati listna masa i ako temperature budu evo ispod nekih 2-3 ili ne daj Bože više stupnjeva, sigurno nastaju štete. Posebno treba pripaziti s rezidbom mladih vinograda. Razvoj do pune kondicije trsa traje 4 godine. Znači u onoj prve 2 godine taj trs bude spušten u visinu tla, znači nekih evo 5-10 cm, dolje su na tim razinama tla niže temperature i za nekoliko stupnjeva. I evo, u tom dijelu i nastaju najprije štete, tako da je i ta mlada loza više izložena tim niskim temperaturama. Vinogradari koriste razne metode, to je evo, znači može se zagrtanjem još tamo u jesen, pa se onda evo koriste razne metode od prskanja ako prijeti opasnost od mraza, tih nižih temperatura,
proljetnih, loženjem vatri da se bar nešto podigne temperatura u vinogradu ili oko vinograda i tako. Je li moguće napraviti, da kažemo, kardinalnu grešku kod ovog obrezanja? Moguće je i događa se. Posebice evo, ako vinogradari ne primjenjuju ili ne koriste ono znanje koje možda bi trebali, jel, ako evo, ne slušaju savjete i preporuke stručnih osoba. Postoje pravila kod orezivanja, ali evo, ako sve to razmišljamo ili primijenimo u rezidbi, onda evo, to je pravilo izbjegnuto. Usporedo s poslom u vinogradima, radi se i u podrumima. Vrijeme je pretakanja, ali i provjere zamućenosti vina. Posla s vinom i vinogradom ima uvijek, ne samo u veljači. Ne kaže se uzalud kako vinograd traži slugu, a vino gospodara. Slijede kratke vijesti iz poljoprivrede. Općina Križ i Odbor za poljoprivredu općine Križ pozivaju sve zainteresirane 11. veljače s početkom u 18 sati u kinosalu Doma kulture Josip Badalić u Križu. Na uvodnu radionicu s ciljem formiranja kratkog opskrbnog lanca na području općine Križ, čija uspostava je organizacija u nadležnosti općine Križ. Radi se o organiziranom udruženju poljoprivrednih proizvođača koji će obuhvatiti najkvalitetnije proizvode s područja općine pod zajedničkim nazivom KOL. Ideja KOL-a je okupiti proizvođače koji žele svoje proizvode zajednički plasirati na lokalnom tržištu bez posrednika. U središtu pozornosti je sam proizvođač zajedno s najboljim proizvodima koje on predstavlja. Proces proizvodnje, prerade i plasmana proizvoda je na visokom stupnju transparentnosti i sljedivosti, što znači da je ključno i lokalno porijeklo sirovine iz koje je proizveden krajnji proizvod. Radi se o internom udruženju proizvođača s ciljem zajedničkog nastupa i promocije na lokalnom tržištu, čija će suradnja biti definirana prema usuglašenoj pravnoj formi. Ono što je ključno u ovoj inicijativi projektu je da se radi o dobrovoljnom interesnom udruženju proizvođača, u kojem mogu zadržavati sve svoje dosadašnje prodajne kanale i načine poslovanja, a ulazak u KOL je besplatan. Svi zainteresirani trebaju potvrditi svoj dolazak na radionicu najkasnije 11. veljače na e-mail adresu info@opcina-kriz.hr ili na broj telefona 01-2831-510. Pred nama je već 16. Međunarodni pčelarski sajam, koje će se održati 8. i 9. veljače na sajamskom prostoru u Gudovcu. Kao specijalizirana manifestacija namijenjen je pčelarima i svima koji to žele postati. A već tradicionalno, brojni izlagači ponudit će vrhunsku pčelarsku opremu, strojeve i razne vrste pčelinjih proizvoda. Pčelarski sajam organiziraju Bjelovarski sajam, Hrvatski pčelarski savez i Pčelarski savez Bjelovarsko-Bilogorske županije, a treba reći kako će se i ove godine usporedo s najslađim sajmom održati 7. izložba vina i vinogradarske opreme. Prognoziramo vrlo promjenjivo vrijeme. Tjedan će započeti proljetnim temperaturama uz oblačno vrijeme i mjestimice slabu kišu. Sredinom tjedna vjetrovito uz zahlađenje s kišom, a u planinskim krajevima s usnježicom i snijegom. Kraj tjedna obilnija kiša na Jadranu. Temperaturne sume bit će malo iznad prosjeka za ovo doba godine. Minimalna temperatura zraka u unutrašnjosti od -2 do 4 stupnja Celzija, u planinskim krajevima oko -6 stupnjeva Celzija. Uz obalu najniža temperatura od 4 do 8 stupnjeva Celzija. Najviša dnevna temperatura zraka bit će u unutrašnjosti od 7 do 12 stupnjeva Celzija, na Jadranu i u priobalju od 6 do 13, a u planinskim krajevima od -2 do 4 stupnja Celzija. Prognoziramo obilniju kišu u srijedu i subotu. U unutrašnjosti će pasti od 10 do 20 litara kiše. U planinskim područjima moguće kratkotrajan snježni pokrivač debljine do 3 cm. Na Jadranu i u zaobalju prognoziramo oko 30 litara kiše na četvorni metar. Srednja dnevna temperatura tla na 20 cm dubine bit će oko 5, u Lici i Gorskom kotaru oko 3 stupnja Celzija. Uz obalu i na otocima temperatura tla na 20 cm dubine bit će između 6 i 8 stupnjeva Celzija. Na Jadranu će jako jugo u srijedu okrenuti na jaku, mjestimice olujnu buru. Kraj tjedna obilježit će vjetrovi sjevernog kvadranta, temperatura mora od 11 do 14 stupnjeva Celzija. Prognoziramo u unutrašnjosti do 4 sata sijanja sunca dnevno. Na Jadranu će biti više sunčanih razdoblja i očekujemo do 6 sati sijanja sunca dnevno. Vrijeme će zbog kiše i vjetra biti nepovoljno za radove na otvorenom.
Bilo je ovo sve u ovotjednoj emisiji Agrokultura. Novo druženje vam zakazujemo u istom terminu za točno tjedan dana. A do tada, srdačan pozdrav!